Hoće li Hrvatska moći, odnosno čime će Hrvatska nadomjestiti svoje potrebe u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu? Svi znamo za što se koriste ti helikopteri sada. Prilikom pripremanja svake od odluke koje smo imali na vladi, jasno su konzultirani stavovi glavnog stožera, zapovjednika grana, za sve zadaće misije u kojima sudjeluje u slučaju Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i sa onime što u ovom trenutku raspolažemo i s čim ćemo raspolagati. Čim ćemo raspolagati? Znači, opet pričamo o brojnom stanju.